5:30 je, vani još uvijek mrkli mrak, evo krećem za Zagreb nakon noćne smjene. Nek ostane još mala tajna zašto, čeka me moja vozačica. Hello. Zdravo! Oprosti. Nema veze. Evo, malo smo se raskomotili, krenuli, Silviju poznate, preko fotografija, bit će ih sad još više. Krenuli smo za Zagreb, ako se sjećate putopisa koji sam radio za nagradu Marko Polo veliki putopisac, evo prije 2-3 tjedna je stigla pozivnica da je podjela nagrada u Novinarskom domu u Zagrebu i da sam dobitnik jedne od njih. Ne znam točno koje i kakve, vidjet ćemo. Pa očekujte da je promocija našeg kraja uspjela. Dobitnici visokog priznanja su čitamo ih alfabetskim redom, ali rapi je dijele ravnopravno. Marija Parić, Božica Brka, Zrinko Krešo, Željka Sruk-Kunštek, Ivec Martinović, Krešimir Sačić i Davorka Vukov-Solić. Autor nam otkriva skrivene putke hrvatskog zagrada koji su pravi pisari zagorskog krajolika. Prostor je to kako nam to lijepo dočarava Krešimir, gdje je pitomno i prežurkasto prelaze u stjenovite planinsko. Sad će se dogovoriti ko će vas ljubiti, pa da bude sve kompresije. Da. Very nice. Zadovoljan ste? Čuć! Baš umjesto diplome, evo. Divno novinarski dom.